Danas naš ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić ima mandat vlade da s ministrom industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske potpiše protokol za realizaciju projekta opskrbe plinom rafinerija nafte Brod. Opskrbljivač plina bit će hrvatska tvrtka Crodux d.o.o. i to izravnim priključenjem rafinerije nafte Brod na plinski transportni sustav Republike Hrvatske na mjernom mjestu, to je mjerno redukcijona stanica Slobodnica, i to prenamjenom postojećeg produktovoda Slobodnica Brod u izravni plinovod koji će biti korišten isključivo za opskrbu prirodnim plinom rafinerije nafte Brod. U utorak, znači 3.10. u Moskvi je bilo zasjedanje među vladine Rusko-Hrvatske komisije za trgovinsku, gospodarsku i znanstveno-tehničku suradnju koju je predvodila naša potpredsjednica vlade i ministrica gospodarstva Dalić. Naravno da su zajedno s novim izaslanstvom bili i zainteresirani gospodarstvenici, pa tako je bio jedan i od sastanaka i tvrtke, znači predstavnika rafinerije nafte Brod, Kroduksa i naravno ruskih vlasnika, i dogovorena je daljnja suradnja. Naravno da njihova suradnja je bila vođena poslovnim interesima, ali načelom održivog razvoja, posebice zaštite zraka, prirode i okoliša. Znači, oni su istražili mogućnosti brzih i ekonomskih prihvatljivih rješenja, te ne čekajući realizaciju velikih međudržavnih infrastrukturnih projekata. To znate da je Republika Srpska jedan od uvjeta bio svakako izgradnja plinovoda koji bi išao južnim tokom, ali evo, napravio se sporazum da se samo napravi plinovod za plinofikaciju rafinerije kako bi se riješio ovaj veliki problem.